Papa Ivan Pavao I. proglašen je blaženim. Svečanost beatifikacije održala se na trgu Svetog Petra, koji je unatoč kiši i vjetru bio prepun vjernika. Među njima i onih koji još uvijek imaju živo sjećanje na papu Lučanija, čiji je pontifikat trajao svega 33 dana, a zbog svoga blagog izraza lica dobio je naziv nasmiješeni papa ili papa Božjeg osmijeha. U svojoj propovjedi Sveti Otac kazuje kako Isus od nas traži da živimo evanđelje, a tek tada ćemo živjeti život, ne napola, nego u potpunosti, bez kompromisa. Novi blaženik je tako živio, u radosti evanđelja bez kompromisa, ljubeći do kraja. On je utjelovio siromaštvo učenika, a što nije samo odmak od materijalnih dobara, već prije svega pobijediti napast da se u središte stavi vlastiti ego i traži osobna slava naprotiv. Nasljedujući Isusov primjer, bio je blagi i ponizni pastir. Sebe je smatrao prašinom po kojoj se Bog udostojao pisati. Stoga je govorio, Gospodin je stalno preporučao, budite ponizni, pa i ako ste učinili velike stvari, recite, sluge smo beskorisne. U nastavku propovjedi Papa Franjo je poručio kako smo pozvani, gledajući u raspelo, očistiti se od svojih iskrivljenih ideja o Bogu i svojih zatvorenosti, te nam je dužnost ljubiti njega i druge u crkvi i društvu, čak i one koje ne misle poput nas, čak i neprijatelje. Jer, kako je to govorio blaženi Ivan Pavao I, ukoliko želiš poljubiti raspetoga Isusa, ne možeš a da se ne sagneš nad križem i dopustiš da te ubode poneka bodlja s njegove krune, koja je na Gospodinovoj glavi. Ljubav do kraja, sa svim njenim bodljama, ne polovično učinjene stvari, prilagođavanje ili miran život. Na kraju propovjedi Papa Franjo dotaknuo se i osmijeha koji je imao novi blaženik. Osmijehom je Papa Lučani uspio prenijeti Gospodinovu dobrotu. Lijepa je crkva koja ima radosno, mirno i nasmiješeno lice, koja nikada ne zatvara vrata, koja ne ranjava srca, koja se stalno ne žali i ne zamjera. Nije ljuta i bešćutna. Ne ljuta crkva, koja ne izgleda mrzovoljno, ne pati za prošlim vremenima. Molimo ovog našeg oca i brata, molimo ga da nam isprosi osmijeh duše. Tijekom svete mise na oltar su prinijete relikvije. Ovoga puta ne dio tijela ili odjeće, već zapis iz osobnog dnevnika o trima teološkim krepostima, vjeri, ljubavi i nadi. Novi blaženik rođen je 1912. na sjeveru Italije u radničkoj obitelji. Zbog siromaštva u djetinjstvu je gladovao. Prvi je papa koji je uzeo dva imena i to od svoje dvojice prethodnika, svetog Ivana 23. koji ga je imenovao biskupom i svetog Pavla VI. Koji ga je imenovao kardinalom. Njegov blagdan će se slaviti 26. kolovoza na godišnicu izbora za papu.